Veliki pozdrav, dragi moji. Poruka za tebe je poruka kojom želim da vas podsjetim tko smo mi, što možemo da uradimo za sebe i da li bar neke trenutke u vašem životu možete ostvariti onako kako vi to želite, tako da ovim putem želim da vas podsjetim da uz mali trud možete promijeniti vašu trenutnu stvarnost, raspoloženje ili što god, da možete promijeniti svoj život u cijelosti, počev od želje za promjenom, za definiranjem novog cilja. Odnosno da krenete u akciju za nečim novim, ljepšim, izazovnijim, to jest da krenete u avanturu. Rekao sam uz mali napor. Približava se vrijeme božićnih, novogodišnjih praznika. Sama pomisao na to u nama budi neku toplinu, veselje, ljubav. I ovakav moment možete dobro iskoristiti kao podlogu za promjenom, jer u tim trenucima vaša vibra je viša. Zračite posve drugačije. Mijenja se frekvencija u vama koja šalje nove signale. Raspoloženiji ste. U vama se budi zahvalnost. Zato ponavljam, budite ustrajni. Osjetite nadolazeće prazničke trenutke kao blagoslov i iskoristite ih kao pokretač da krenete u to nešto što želite. Uvijek pričam, maštajte, zamišljajte što želite svim srcem, to što u vama čuči i vapi da vam se pokaže, da živite, da osjetite. Krenite u promjenu, živite život punim plućima i odredite prioritete i vidjet ćete novog sebe. Kada se upustite u proces promjene i prestanete razmišljati na način koji ste sve do sada razmišljali i napustite emocije koje vas stalno iznova definiraju, zakoračili ste u rijeku promjene. Rijeka sama po sebi ima svoj tok, a nju možete preusmjeriti, ali zaustaviti ne. Njen izvor je uvijek u toku i kretanju. Prelazak preko te rijeke znači biološku, neurološku, kemijsku, pa čak genetsku smrt vašeg starog ja i njegovih ovisnosti. To staro ja doslovno odumire. Ulažete enormne količine energije u izgradnju identiteta koji je povezan sa starim ja. Ako uskratite pozornost starom ja, onda ga napuštate. Povlačite tu energiju natrag i ulažete je u novu budućnost. Kvantni zakoni nas definiraju. Kvantni model stvarnosti nadilazi okvire vaših osjeta, a to znači da emotivno prihvatite događaj prije nego što se manifestira. Vaše tijelo možete emocionalno uvjeriti da je nova budućnost već nastupila, a onda te emocije pokreću nove misli. Mozak i tijelo tada se više ne zadržavaju u prošlosti, oni su tada doslovce u budućnosti. Ako izrazite zahvalnost, prijeđete u stanje zahvalnosti, onda vaše tijelo kao nesvjesni vjeruje da se ona već dogodila. Umjesto fokusa na novu budućnost, upadate u zamku stare matrice. Matrice u kojoj se često žalite, okrivljujete druge i tražite alibi za sebe. I naravno da tada ne vidite ništa osim tog polja koje vam je poznato. Polja u kojem ste doktorirali to stanje prisutnosti. I time ne dozvoljavate novim situacijama, kontekstima i emocijama da vam pokažu da postoji ona druga strana priče. Nakon što definirate ili odlučite promjenu, sljedeći korak je da to vježbate. Svakodnevno trenirate misli prema cilju.
Znači, ako ste rekli da od sutra krećete na dijetu, jer želim to, onda sama snaga te misli mora biti čvrsta i jaka, a ne ono tipa dođe sutra pa sebi kažete ok, od sutra krećem da smanjim koje kilo. Tada lažete sebe. A to znači da ne volite sebe. A to opet znači da nemate zahvalnosti i na kraju dođe do toga da staro ja je jače od vašeg novog ja. Zato je danas velika potreba za koučevima ili trenerima koji uz vas pronalaze rješenja i navode vas da zajedno krenete u prelazak preko rijeke o kojem sam malo prije pričao. U mom radu akcenat je na više stavki. Kroz proces coachinga klijenti mogu sveobuhvatno naučiti i ponašati i poboljšati svoje izvedbe kako bi poboljšali kvalitetu života. U svakoj coaching sesiji klijent bira fokus razgovora, dok ja kao coach intenzivno slušam i dajem zapažanja i pitanja. Interakcija vodi klijenta do sveobuhvatne jasnoće i aktivnog djelovanja toga što sam klijent želi. Sami proces coachinga kojeg odradim ubrzava napredak klijenta nudeći fokus na ključne probleme i jasniju svijest o njegovim izborima. Kao trener se usredsređujem na to gdje su klijenti danas i potičem da na njihovu spremnost da stvore promjene kako bi stigli tamo gdje žele biti sutra. Kao educirani coach po kriterijumima ECAE, European Coaching Association, siguran sam da će vaš rezultati treninga dovesti do vaših izbora. Moja vodilja kod coachinga je da u vama podstaknem osobni rast, pružim svu podršku kako bi prešli rijeku, da u vama stvorim osjećaj sigurnosti i uživanja i harmonije koje su u vama važne u samom procesu coachinga. Moja empatija, integritet, profesionalnost i dugoročni ciljevi su moje vrijednosti koje sa ponosom dijelim u vašem putovanju, bilo vašeg osobnog rasta, vaših ciljeva, vaših želja, vaše nove budućnosti koje želite svjedočiti. Eto, dragi moji, slijede praznici u kojima vas želim vidjeti kao duše, pune ljubavi i zdravlja. Do sljedećeg trenutka slobodno pišite da li ste se primakli rijeci i želite li da je preskočite. Zdravi i veseli bili.